Pleternica je jučer otvorila vrata najboljim kuharima Fiša. Tradicija je to koja se u ovom slavonskom gradu održava već 12. godinu. Ove godine imamo 40 natjecatelja iz tri zemlje, Hrvatske, Srbije i Bosne i Hercegovine, tako da je naša Fišijada međunarodna. Osim toga imamo sudionike iz svih 5 slavonskih županija, tako da smo prešli lokalni karakter. Na startnim pozicijama točno u 18 sati 40 ekipa prihvatilo se posla. Dobra vatra, temeljac i kuhanje Fiša može započeti. Evo, ovo je neka početna faza, vrlo malo vode. A bude da smo dugo zadržavali za gorče. Ajde vi miješajte pa nam recite što ste stavili unutra. Svega, papriku, sol, biber, ribu još nisam stavio. Neko nekako radi, ja radim na ovaj način, pripremim, ajmo reći, juhu, onda sam kasnije ubacim ribu i to je to. I kad se riba kuha, gotovo je. Kad se skuha, jel? Koliko je bitna dobra vatra ispod, prejaka, preslaba? Ne bi previše ni premalo, onako, umjereno mora biti. Koterničani su dobri, ali moram reći da nam pobjed uvijek odnose Brođani. Tako je, da, oni su najbolji, izgleda najbolji, ne znam, Fišmajstor i oni kod nas zapravo godinama odnose pobjedu, a naši su tu negdje, u prvih 5. Ovdje ima pravih majstora od Fiša koji bilježe uspjehe na Fišijadama širom Slavonije i Baranje. Fiš se ovdje kuha oduvijek, brojna su i ribička društva na našem području i evo, to je jednostavno jedan dio tradicionalne kuhinje ovog dijela Slavonije. Pa su zato natjecatelji iz svih 5 slavonskih županija došli pokazati svoja gastronomska umijeća u Pleternicu. Tu su i gosti iz susjedne Vojvodine i Bosne i Hercegovine s receptima sličnim, no tajnama u detaljima. Upravo je sad riba iz vina izašla. Znači marinada u vinu za Fiš. U vinu za Fiš. Neka posebna receptura? Ne, to je standardna receptura već 25 godina. Kuham već 3 godine. Ima rezultate iza mene, tako da. A općina Orjevac je jako poznata. Tu su ribnjaci, tu su vinogradi, jedno ide s drugim. Mi inače organizujemo takmičenje u spremanju jagnjetine iz Posača. Tu smo se upoznali s vašim Antom Belom odavde, koji nas je pozvao ovdje na vašu Fišijadu. Mi došli, odezvali se, oduševili se gostoprimstvom, svime što smo vidjeli. Aj živjeli. Grb općine Vareš. Vidim da ste ovdje kao kod kuće. Mi smo domaći ovdje, nije nam prvi put i mi znamo dobro. Požega je slična našoj Bosni i po mentalitetu i po prirodi. I volimo doći ovdje. Za sve posjetitelje tako je bila organizirana degustacija Fiša, no i popularni riblji specijalitet šaran na rašljama. Članovi pleterničkih udruga izložili su svoje rukotvorine, a bila su tu i 2 popratna događanja. Imamo igre mjesnih odbora, poznatu pazlu, gdje snage odmjeravaju naši mjesni odbori tko je bolji, tko je jači, tko je spretniji. Obzirom da je danas i utakmica svjetskog prvenstva Hrvatska-Nigerija, za sve naše posjetitelje osigurali smo i video zid da svi zajedno možemo uživati u pobjedi hrvatske reprezentacije. Iako su sva jela dobila zeleno svjetlo, nagrađena su 3 najbolja Fiša ovogodišnje manifestacije. Kako su organizatori dali naslutiti, natjecatelji iz Brodsko-posavske županije ipak su najbolji majstori. 3. mjesto tako je pripalo Josipu Kitanoviću iz Velike Kopanice, 2. Danijelu Boraniću iz Orijovca, dok je prošlogodišnji naslov novom titulom obranio Josip Antolović iz Beravaca. Isti recept se kuha već dugi niz godina. Kakav je to recept? Sigurno će sve ovdje natjecati. Naravno, nikakve tajne nema. Kila ribe, 200 grama luka, 2 kašike paprike vršikom na kilogram luka, soli, ljute paprike po ukusu, izvolite kuhajte. Potpalite vatru i uživajte. Rekla bih da je tajna u iskustvu, sigurno. Tako je, naravno. Glavna tajna se krije u iskustvu, ali krije se tajna i u vatri, u trenutku dodavanja tih istih začina. I to je ta priča. Tako jednostavna, tako komplicirana. Fišijada je dio manifestacije Lidas koja se u Pleternici slavi čitavi mjesec. Već idući tjedan nova događanja. Ponosni slavonski konji, njihov topot na našem hipodromu, međunarodni konjički turnir, petak, subotu i nedjelju sa bogatim programom od sajma udruga, sajma gospodarstvenika, kuhanja lovačkog čobanca u organizaciji naših lovačkih društava i naravno puno zabave. A Lipanjski dan je amaterskog stvaralaštva
stvaralaštva završavaju u Bilicama 29. lipnja koncertom Željka Bebeka.